Leti sad, visoko, aviončić taj kojeg svako zna. Igra se posvuda, dira oblake dok leti veselo. Hrabar i neustrašiv je, dok izvodi bratolomije. Super Wings, oh-oh, djecu svu vesele kada se pojave. Super Wings, idemo, prijatelje nove po svijetu tražimo. Super Wings, Super Wings, Super Wings. Veliko čišćenje u Švicarskoj. Tada! Hej! Fora snjegovi, Jete, ali siguran sam da graditeljski tim može napraviti većeg i ljepšeg. Gradnja Snjegovića, akcija! Tada! Veći i ljepši Snjegović. Wow! A ne znam, društvo, veće nije uvijek bolje. Jete zove kontrolni toranj. Paket čeka da Samo kotrljajte, društvo. Box Sky, na kojoj strani svijeta dostava me čeka? Na snježnoj, Jete. Švicarska. Smještena je u planinskom području zvanom Alpe. Dječak Robin, koji tamo živi, naručio je paket. Wow! Robinova kuća je ogromna! Oni žive u hotelu zvanom Gasthaus, koji vode Robinovi roditelji. Ljudi dolaze kako bi ostali na svjetskom snježnom festivalu, koji se održava u Grindelwaldu, u švicarskom gradu u kojem Robin živi. Snježni festival je gradnja skulptura od snijega. Kad ih ljudi obiđu, idu se ugrijati ukusnom hranom i rastopljenim sirom, zvanim fondue. Sve mi zvuči sjajno! U Grindelwaldu kažeš tole, to znači fantastično na njemačkom, jeziku koji govori Robin i njegovi roditelji. Imam osjećaj da će ovo biti tole izlet. Zauzmi poziciju, Jet. Jet, pripremi se za let. Vrijeme je za let! Sljedeće mjesto slijetanja, Švicarska! Sad sam u švicarskim Alpama. Hvala ti što pomažeš očistiti Gasthaus. Volim pomagati, tata, a uskoro ću moći još više pomoći kad mi stigne paket koji sam naručio. Poštar, paket za vas! Evo ga! Ja sam Jet. Na vrijeme, svaki put. Jet, molim te uđi. Ja sam Robin, a ovo su moj mama i tata. Drago mi je upoznati vas. Ovo je za tebe, Robine. Moja igračka osvisivač. Da! Zbilja radi. Gledajte. Wow! Stvarno dobro radi. Biće od velike pomoći pri čišćenju za naše goste, koji uskoro dolaze. Usisat ću sve hodnike. Počnimo od najvišeg. Osim toga, želim ti nešto pokazati. Može. Pogledaj, Jet. Wow! Ovdje
Ovdje u Grindelwaldu se održava svjetski snježni festival. Tole! Fantastično! Ej, pa ti znaš kako se kaže fantastično na njemačkom? Totalno tole! Dobro, bolje da počnemo usisavati. Hvala ti, Jet. To mi puno pomaže. Ajoj! O-o! Izvući ću to van. Hvala, Jet. O ne! Pokvario se. A još treba očistiti puno prostorija prije nego što dođu gosti. Znam što ćemo. Vrijeme je za pomoć Super Wings tima! Super Wings team! Nevjerojatno! Baza, javi se. Ovdje Baza. Što se događa, Žete? U Švicarskoj sam u Robinovom hotelu. Pokušavamo pripremiti sve za goste. Ali se Robinov usisivač pokvario, a nismo još završili čišćenje. Moramo što prije biti gotovi. Snaga tima je nešto što će najbrže srediti igračku usisivač. Pitanje je, kojeg tima? Da! Tonijev graditeljski tim. Odlični su u popravljanju. Uskoro će početi dolaziti prvi gosti, Jet. Ne brini se, Robine. Super Wingsi će uskoro doći. Da! Evo dolaze Donny i Scoop. Sad ćemo riješiti stvar. Graditeljski tim! Najbolji graditelji smo mi! Donny, transformacija! Skup, transformacija! Vrijeme je za opremanje! Super Wings! Akcija počinje! Ne mogu vjerovati da će mi graditeljski tim pomoći. Svi Super Wingsi vole pomagati. Dobro, trebamo očistiti čitav hotel, ali najprije treba popraviti Robinov usisivač. Zašto ga samo popraviti, kad možemo još bolje? S mojim setom totalno fora alata! I setom punim dodatnih dijelova. Tada! Tole! Idemo ga isprobati. Wow, kako dobro sad radi! A! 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 Ne! A društvo, nadam se da sad nije preveliki prejak. Ne! Nikad ne može biti prejak za čišćenje! Jesi li siguran? Ne, ne! Ne, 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 ne! Za usisivačem! Robine, što se događa? Kamo si krenuo? Zaustaviti usisivač! Smijem li, mama? Da, samo ostani u blizini Super Wingsa. Trebat će nam timski rad za zaustavljanje usisivača. Nek bude brzi timski rad. Krenuo je prema snježnim skulpturama. Uskoči, Robine! Ah! Wow! Morat ćemo malo brže pojuriti. Jetova brzina!
Svjetski snježni festival bit će uništen ako ne zaustavimo usisivač! Ali kako? Fondu sir! Robine, sad nemamo vremena misliti na ukusnu hranu. Ne za mene. Za usisivač. Ljepljivi, rastopljeni sir će ga možda zaustaviti. Možemo pokušati! Jedan veliki ljepljivi švicarski fondu dolazi. Fondu od sira ispali! A? Leteća kugla od sira! Ide prema Gasthauseu! Ne, ako ja mogu pomoći. Remi! Spremna sam za posao. Leteća kugla, hvatanje! Sreća da je sad opet sve na svom mjestu. Da, sva sreća. Pa, čini se da je naš posao završio. Vrijeme je za povratak. Pokret, društvo! Bog! Super Wings! Mi isporučujemo!